Europskog suda za ljudska prava u slučaju Madine Hoseini. Ono što je nedvojbeno utvrđeno je da je istraga bila manjkava, nije bilo snimki termovizijske kamere upravo u trenutku udara vlaka, policija nije htjela provjeriti GPS mobitela obitelji gdje bi se vidjelo da su bili na teritoriju Hrvatske. Kazneni postupak je proveden protiv odvjetnice, policija je dolazila u ured, obavijesni razgovori su se vršili u terminima presica najavljenih Centra za mirovne studije. Za pučku pravobraniteljicu i njezino izvješće ste rekli da je bilo arbitrarno i površno, da površno istražuje. Ono što me zanima, ministre, hoćete li podnijeti ostavku? Pa, ako je to pitanje na koje vam danas trebam odgovoriti, sigurno da ne namjeravam podnijeti ostavku, zbog toga što mi tek iščitavamo tekst presude. Tu ima dosta toga što treba dobro iščitati, a onda, kao što vam je poznato, postoje i drugi pravni lijekovi, a o tome što i da li ćemo nešto poduzeti, prije svega, naravno, naša zastupnica pri Europskom sudu za ljudska prava, o tome će se obavijestiti. Ali ovo su bile prilično konkretne stvari, ako se možemo malo vratiti na izvješće pučke pravobraniteljice. Pa vidite, s obzirom da je na neki način još uvijek sve to u tijeku. Ja vam ovdje nemam namjeru se očitovati na konkretne stvari, zbog toga što će one moći možda biti i dio nekakvog podneska koji će podnijeti u ime Republike Hrvatske naša pravna zastupnica. Međutim, kad već govorimo o migracijama, o svemu što se tu događa, ja mislim da je važno da govorimo i o kontekstu. Naravno, ovo je tragičan događaj i uvijek je gubitak ljudskog života, pogotovo dječjeg, tragičan. Međutim, ja vas molim da ne podcjenjujemo situaciju u kojoj se Republika Hrvatska, i ne samo Republika Hrvatska, našla ne svojom krivicom i ne svojim izborom. Oni u svakom trenutku, ukoliko napuste Hrvatsku i odu dalje u Europu, mogu i najčešće trebaju biti vraćeni u Republiku Hrvatsku. Republika Hrvatska nije njihov cilj. Njihov cilj je, ne znam, Njemačka, Austrija, Francuska. I sada vi imate situaciju da ti ljudi izbjegavaju jednu proceduru koja bi bila i jasna i transparentna. Oni žele otići dalje od Hrvatske, a da bi to uspjeli, moraju izbjeći hrvatske granične kontrole i zapravo se mi cijelo vrijeme vrtimo oko tog problema. Spomenuli i što se tiče postupanja, sva postupanja u Hrvatskoj su bila i svih institucija sukladno hrvatskim nacionalnim propisima. Ovo je jedna nova situacija i kazao sam vam na početku, proučit će se taj tekst i vidjet će se što sve tamo piše i sukladno tome ćemo odlučiti o daljnjim potezima. Ali da vam nastavim, jer o ovome ne znam što bi više mogao reći, s obzirom da tek naši pravnici u institucijama koje su za to zadužene i koje su bile involvirane u ovo postupanje, treba iščitati svako onaj dio koji se i njega tiče. Dakle, vi s jedne strane imate situaciju da je nerijetko bilo slučajeva da se na europskim konferencijama, na vijeću za unutarnje poslove, gotovo na svakom govorilo o problemu sekundarnih migracija. A to je upravo problem o kojem vam govorim. Dakle, ljudi
i oni koji podnesu zahtjev za azilom u Republici Hrvatskoj su vrlo svjesni toga da ne žele ostati u Hrvatskoj i ono vrijeme dok čekaju da im se taj zahtjev riješi, nađu ili bolje rečeno šverceri, migranti dođu, krijumčari dođu do njih. Hrvatska je u ovih nekoliko godina, koliko sam ja ministar, do sada uhitila više od 4000 pojedinaca, krijumčara koji su organizirali, dakle inflagranti, ljude koji su organizirali protuzakonito prevoženje tih ljudi prema granici ili sa Slovenijom ili prema granici opet sa Slovenijom, ali u ovom smjeru prema Italiji, dakle na jugu, odnosno u području Istre. Članak 4. Zabrana kolektivnog protjerivanja stranaca. Barbara, rekao sam da ćemo to sve pročitati i analizirati. Kad kažete stalno se događa, pa ja ne znam koliko puta, evo i u posljednje vrijeme smo rekli da je policija neovisno provela 22 kriminalistička istraživanja protiv policijskih službenika koji su nezakonito, sumnja se, provodili policijske poslove i ovlasti. Pa i ovaj zadnji slučaj.